Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijepo vas pozdravljam, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, hvaljen Isus i Marija, na početku današnje emisije Argumenti. Tema emisije je Advent u gradu i u crkvi. Jesu li to dva adventa ili se radi o jednom? Kakav je ovaj kalendarski liturgijski, a kakav je ovaj na našim ulicama, gradova i na našim trgovima? I kako se uopće pripremiti za Božić? O tome će govoriti i naši gosti. To su gospođa Ivana Mahnić, stručna suradnica u Odjelu razvoja proizvoda Turističke zajednice Grada Zagreba, gospodin Edmund Andler Borić iz udruge Zvuci tišine, organizator koncerata pod nazivom Advent Fest u katedrali i velečasni Milan Dančuo, profesor liturgike na KBF-u u Zagrebu. Dragi gosti, dobrodošli u studio HKR-a. Hvala lijepa. Dobro jutro vama i slušatelji. Ja sam Tanja Popec, urednica i voditeljica emisije i odmah krećemo kalendarski odrediti vrijeme koje smo počeli jučer, prvom nedjeljom Došašća, prvom adventskom nedjeljom i ujedno novu liturgijsku godinu. Velečasni Milane, advent je povlašteno vrijeme u liturgijskoj godini koje vodi prema proslavi Božića. Što znači riječ advent i s kojim je sadržajem povezana? Evo, kako ste i sami spomenuli, adventom je započela nova liturgijska godina, započinje dakle i priprema konkretna za blagdan Božića, ali sama riječ advent, adventus iz latinskoga, znači dolazak. I u starom svijetu, ako malo proučavamo i poganske narode, kako su stari Rimljani kao poganski narod štovali svoje bogove, oni su vjerovali da jednom godišnje u njihove hramove može doći božanstvo i onda su oni na taj poseban dan imali različite kultne obrede koje su vršili. Takva terminologija se onda kasnije isto prenijela i na kršćanstvo, ali sa sasvim različitim sadržajem, jer advent je postao privilegirano vrijeme pripreme za blagdan Božića, dakle vrijeme priprave da se onda blagdan Božića može dočekati spremni, otvoreni i čišćega srca za onaj veliki dar koji ga Gospodin i daruje u Kristovu rođenju. Ovo je prilika čisto samo i da poučimo naše slušatelje i vjernike da iako kalendarski onako životno najprije se beba rodi pa raste pa onda dođe do javnoga djelovanja i tako dalje, u kršćanstvu najprije je krenula tradicija proslave Uskrsa i korizmenih običaja i pobožnosti da bismo kasnije onda došli zapravo do proslave Božića. To je iz vrlo jasnog razloga, jer je blagdan Uskrsa od samih početaka za kršćane bio najvažniji blagdan Kristovo uskrsnuće, jest ono što dakle mijenja život kršćanina, jer krštenjem mi se utjelovljujemo u Kristovu smrt i njegovo uskrsnuće i kao kršćani vjerujemo da Krist svojim uskrsnućem donosi spasenje, tako da blagdan Uskrsa se počinje slaviti od samih početaka. Specifičnost je blagdana Božića da se on prvi tragovi koji sigurno imamo su tek u 4. stoljeću. Blagdan Božića se počeo slaviti tek oko 330. godine nakon sabora u Niceji i to iz razloga što su tada različite sekte dovodilo pitanje da Krist nije bio pravi Bog i pravi čovjek. I onda jedan takav blagdan je bio uveden da bi se naglasilo da se Krist rodio i kao Bog, da je on i Bog, ali isto tako i čovjek. Zato 330. imamo tek prvi spomen blagdana Božića na zapadu i onda isto tako promatramo i Došašće kao vrijeme priprave koje se tek spominje 6. i 7. stoljeće. Dakle, to su blagdani koji su možda recentni u našoj crkvenoj povijesti, ali itekako se uklapaju dobro u sam bit liturgijske godine koju smo jučer započeli i koja nas stavlja u tu dinamiku cjelokupnog Kristovog tajstva, možemo tako reći, njegova rođenja, isto tako i njegova uskrsnuća, to je sve ono što kao kršćani slavimo, što nama mijenja naš život.
Drugim riječima možemo reći onda blagoslovljena nam nova liturgijska godina. Tako možemo reći. I iz ovoga sada što ste rekli saznali smo da je Uskrs stariji od Božića. Tako je. Barem po praksi kako je to zaživilo kod vjernika. Molim vas recite nam kakvu mi to budućnost čekamo, čiji to dolazak čekamo. Adventus, dolazak, ali to je već nešto što postoji, nije to nešto što će tek nastati, jel? Specifičnost adventskog vremena jest što mi zapravo iščekujemo dva Kristova dolaska i evo nekako i advent se posljednjih godina i kod nas uvriježio u nekom smislu, dakle, radosnog iščekivanja, ali ako malo promotimo evo i tekstove, evo danas smo započeli mise zvornice u našim župama i malo će nas iznenaditi da ovi tekstovi ne govore toliko o Kristovom rođenju, o iščekivanju Krista u Betlehemu, govore nam više o tekstovima, o dolasku Mesije, slušamo dijelove proroka Izaije, Jeremije koji nam govore o tom mesijanskom dolasku. I to je specifičnost adventskog vremena, da mi u konačnici kroz advent imamo dvostruko iščekivanje. Onih posljednjih dana adventa ćemo iščekivati Krista, Kristovo rođenje koje se onda proslavlja, ono što se dogodilo prije 2000 godina, to proslavljamo u liturgiji svake godine u posljednjem dijelu adventa, ali sada u prvom dijelu adventa zapravo iščekujemo Krista na kraju svijeta i vremena. I tu se ne trebamo prestrašiti, to ono što mi kao očima vjere, kao kršćani gledamo, što će se dogoditi na kraju svijeta, na kraju vremena, i to nam prvi dio adventa želi na poseban način istaknuti, da Krist je već došao, ali će u potpunosti na kraju svijeta doći i na taj način da ga mi radosno iščekujemo. Zato da je ta i budnost i iščekivanje mise zvornice nam žele konkretno pokazati da taj stav trebamo zauzeti i dok proslavljamo Kristovo rođenje već smo očima vjere okrenuti prema budućnosti. No nekako kao vjernici skloni smo zamišljati iščekivanje rođenja, pripremati jaslice, bor i tako dalje, a ovom drugom dolasku možda malo manje, iako veći dio došašća do 17. prosinca, bez obzira kada počne, baš je stavljen fokus na ovaj drugi Kristov dolazak. Tako je, uvijek nekako to je ta razlika između ta dva dolaska, ali oni se na neki način nadopunjuju. I ako malo promotrimo, evo, protekle nedjelje smo proslavili svetkovinu Krista Kralja, to je bio kraj liturgijske godine, sada započinje, evo, započeli smo sa novom liturgijskom godinom, a su upravo te teme isprepliču, Krist koji je kraj svega stvorenja, koji je sve stvorio, koji vodi svijet, i onda na neki način se ta tema isprepliče, zapravo svaki početak je uvijek i kraj i početak se isprepliču, tako da kad razmišljamo o tim važnim temama, Kristov dolazak prije 2000 godina kojeg onda proslavljamo neposredno prije Božića se nadovezuje na onaj Kristov dolazak na kraju svijeta i vremena. Tako da onda i ta radost i iščekivanje koja je vezana uz sam blagdan Božića i koji uzaziva u nama i toplinu i radost i nadu zbog Kristovog dolaska u svijet, na neki način nas onda isto tako usmjeruje prema one radosti i iščekivanja Krista na kraju svijeta. Još samo jedna napomena, veličasni Milane, vaši kolege liturgičari, a i vi kao profesor, kada tumačite studentima riječ Adventus i govorite o dolasku, onda uvijek naglašavate da je to budućnost koja već postoji, ali će nam doći. Jer kod Boga je jedno računanje vremena i Krist tamo postoji, mislim, ako to već ljudskim rječnikom možemo tako govoriti, ali u našem vremenu se to još nije dogodilo. Ali on je već tu, znači već je stvaran, već postoji, samo treba napraviti taj korak prema zemlji, jel? Tako je, evo, često kažemo u teologiji da je već još ne, dakle da kraljevstvo Božje, da kraljevstvo Božje zapravo već je počelo djelovati sa Kristom, sa njegovim životom, navještajem, ali na kraju Kristo Božje djeluje u srcu i u životu svakoga od nas. Ako se mi više potrudimo našim dobrim djelima, ljubavlju, živjeti to Kristo Božje nas ono obistinjuje i mi ga živimo već sada, ali će onda potpunosti ćemo ga primiti i postati dio tog kraljestva na kraju i našega života, na kraju onda i svijeta i vremena. Hvala vam lijepo, ovo je liturgijsko tumačenje što teologija podrazumijeva pod pojmom Adventus, kako je taj pojam zapravo postao naš. Još samo jedan detalj, je li to pojam vlastiti naš, vjernički, ili ga mogu i drugi koristiti? Pa mogu ga koristiti i drugi, ali će postati autentičan kada mi kao kršćani, kao vjernici koristimo i kada postane naš stil života i vrijednosti koje mi kao kršćani želimo živjeti, iščekujući Božić, ali ne samo ovih nekoliko tjedana, nego mi Krista iščekujemo kroz cijeli naš život i tu radost Kristova rođenja trebamo, evo, znati svjedočiti našim životom, našim primjerom prema drugima. Hvala lijepa. Liturgijsku smo temu za sada riješili, gospođo Ivana. A zašto je za sadržaje koji se ostvaruju u programu Advent u Zagrebu, ali Advent i u drugim gradovima, uzet taj pojam Advent? Iz ovoga što smo do sada čuli, nema ništa, ni kućica, ni kobasica, ni kuhanog vina, ni klizališta, ali se ovo što je zaista turistička atrakcija Hrvatske zove Advent u Zagrebu. Zašto taj liturgijski pojam? Pa u principu inspiracija zapravo za cjelokupni program Adventa
I samu riječ advent u Zagrebu došla je po uzoru na druge destinacije koje zapravo koriste taj termin i koje imaju tu dugu tradiciju održavanja takvih događanja. Tako da tu je prvenstveno to germansko područje koje je recimo najbliži, dakle susjed Zagrebu je zapravo bio advent u Beču i s tim u vezi smo i mi kao destinacija krenuli oblikovati advent u Zagrebu. Dakle, ne vodeći možda računa toliko o samom sadržaju pojma advent, nego više o cjelokupnom događaju turistički atraktivnom i tako dalje. Tako, slijedilo se nekakav primjer takvih destinacija u okruženju i način oblikovanja programa u tom smislu, dakle u smislu oblikovanja tih programa u zimskim mjesecima. A što uopće uključuje advent u gradu, konkretno evo Zagrebu, ali tako je i u drugim gradovima? Pa ove godine uz već ove tradicionalne lokacije kao što su advent na Zrinjevcu, već poznati Ledeni park, zatim na Gornjem gradu koji je isto tako lijepo zaživio kao jedna adventska lokacija, imamo advent na Strossmayerovom šetalištu i s istočne i zapadne strane, zatim u centru grada tu je Trg Bana Jelačića, advent na Europskom trgu i raduje nas isto tako i druga godina suradnje sa uredom predsjednice Republike Hrvatske, odnosno program Advent na Prekrižju koji ove godine ima u fokusu Hrvatsko Zagorje i običaje Hrvatskog Zagorja u vrijeme u ovo blagdansko vrijeme. A od novosti zapravo ove godine raduje nas što smo aktivirali i istočni dio grada na veselje obitelji. Evo baš jučer je otvoren advent u Maksimiru i zaista je privukao velik broj obitelji, dječica, imali smo evo i dječji zbor na otvaranju. Dakle, za ovaj istočni dio grada, advent u Maksimiru, gdje smo htjeli na neki način malo i rasteretiti centar, ali aktivirati i taj dio grada. Zatim imamo advent Stara Tkalča u Tkalčićevoj ulici, gdje su prikazani stari obrti, dakle nekoć gradec i kaptul inspiracija i dakle stari obrti u Tkalči i recimo jedan manji punkt advent, odnosno filmski advent koji se naslanja na Kino Europa, gdje će se prikazivati zaista lijepi božićni filmovi za sve uzraste. I u tom smislu uređen je prolaz Stara Baković koji će biti inspiriran starim filmskim setom, odnosno filmskim setom božićnog jednog filma. I u principu nekako to su dva punkta koja su, ajmo reći, novija. A isto tako uz advent u Maksimiru naslanja se advent u Zološkom vrtu, gdje će ipak malo budnije biti stanovnici Zološkog vrta. Naime, radit će produženo Zološki vrt i oni su se isto tako uključili u ovaj program. A evo, istaknut ću isto tako u tunelu Grič, ove godine imamo i suradnju sa UNICEF-om koji skreće pažnju Muzejom realnosti na najvrijedniju stvar na svijetu koja zapravo nije stvar već obitelj. Tako da tu jedan naglasak stavljaju na taj dio, na jednu obiteljsku atmosferu. Naveli ste uistinu puno događaja, posebnost ove godine je što imamo i više kulturnih sadržaja. Naime, to ne znači da sada očekujemo masovne dolaske na Advent Fest, recimo u katedrali, ali bitna nam je kvaliteta i skrenuti pozornost na to. Gospodine Edmunde, sad dolazimo i do vas i do područja kulture koja se želi uključiti u Advent u gradu. Hoćemo li na taj način uspjeti razbiti konzumerizam? Evo, pokušat ćemo. Mm-hmm. Definitivno, da, zapravo u suradnji sa našim rektorom Zagrebačke katedrale, prečasnim Josipom Kuhtićem, naša udruga Zvuci tišine već radi jedan veliki projekt Orgulje Zagrebačke katedrale, gdje je 9 sezona iza nas. To sve prati Turistička zajednica grada Zagreba od početka i mi smo se zapravo tu prepoznali kao izvrsni suradnici koji uvijek se trudimo raditi priču maksimalno kvalitetno, ne masovno. I zapravo kroz sva ta kulturna zbivanja pokušat ćemo malo vratiti taj duh adventa, da se cijela priča s obiteljima ne svede na šopingiranje i boravak u razno raznim shopping centrima na domak Zagreba. Vjerujemo da će ljudi naći vremena, doći u našu katedralu i posjetiti 4 sjajna koncerta.
Dakle, radi se zaista o vrhunskim koncertima i to 5.12., 12.12., 19.12. i 22.12. Svi su koncerti u 6.30 na večer. Znači, eto, ako baš je nekom stalo do šopingiranja, opet stigne se vratiti u shopping centar, malo se šalim, ne. Uglavnom, taj naš advent, evo, možda je malo počeo gubiti u toj jednoj sadržajnosti, onoj kulturnoj i duhovnoj, i to je prepoznala turistička zajednica grada i uprava katedrale. I u razgovoru s gospođom Binnenfeld smo se odlučili ove godine u katedrali ponuditi jednu zaokruženu tematsku priču i opet po naslovom Advent Fest u katedrali. Koncerti su svi besplatni, znači ulaz je besplatan, tu su stvarno sjajna imena, ove godine je to prvi festival, pa smo odlučili se da prvi koncert 5.12. otvore domaće, znači katedralne glazbene snage, a to je mješoviti katedralni zbor pod ravnanjem maestra Matije Škvorca, koji su uvijek bili sjajni, ali u zadnjih par godina, evo, možda dolaskom jednog mladog dirigenta, oni su jednostavno skočili u svojoj kvaliteti i angažiranosti, što nas sve skupa jako veseli. I oni su tu donijeli sjajan program, ja ovdje neću nabrati, dakle, sad ni skladbe ni autore. Njihova gošća će uz orgulje biti Katarina Javora, jedna mlada sjajna orguljašica, i sopranistica Thea Zec. Drugi koncert 12. prosinca nam gostuje zaista vrhunska imena, Goran Končar, violinist, ujedno je predsjednik naše udruge Zvuci tišine. Gospodin Končar zaista ima planetarnu karijeru kao violinist od Meksika do Japana. Gostuje, tu je na čelu, na violončelu Ljerka Končar Gamulin, a pratit će ih naš orguljašić embalist Mario Penzar, isto zapravo vodeće ime hrvatske i europske glazbene scene. 19.12. srijeda u 6.30, podijum Brass Quintet, kud ljepše nego za advent imati jedan ovako mali puhački sastav. Uvijek su te nekakva puhački instrumenti atraktivni u adventu i pridonose toj jednoj lijepoj i ugodnoj atmosferi. Podijum Brass Quintet se jako isprofilirao na hrvatskoj glazbenoj sceni, a njihov gost će biti Paul Goodchild, trubač iz Australije iz Sydney Symphony Orchestra. Nismo ga mi specijalno zvali, nego se gospodin Goodchild zateka u Zagrebu gdje održava stručni seminar studentima trube na Muzičkoj akademiji. Znači, morate biti jako, jako zapravo inkorporirani što se zbiva u Zagrebu, ne bili ste kroz festival provukli čim kvalitetnija imena i zapravo kroz tu jednu suradnju priču napravili još ljepšom, a i u konačnici još jeftinijom za sve nas. Jel? I završni koncert je 22.12. subota, kad će nam nastupiti naš orguljaš Milan Hipšer, jedan od, usudim se reći, najboljih orguljaša u Republici Hrvatskoj i šire, a njegova gošća će biti sopranistica Nina Kobler. Oni već čitav niz godina zajedno nastupaju. Dakle, zadnji koncert ide uz orgulje, jer u tom periodu također će se i orgulje malo popravljati i održavati. One zahtijevaju određene radove. Dakle, ponudili smo programe, znači, od pjevanja, gudača, puhača, orgulja i svega toga. I ono što je bitno, trudimo se da je ulaz na sve koncerte slobodan, da naše ljude u tom periodu ne opteretimo još dodatnim nekakvim financijskim zahtjevima. I pokušat ćemo kroz sve te programe klasične glazbe, neutralne i nešto malo adventa, zaista taj advent učiniti da ljudi kad dođu na koncert isključe svoje mobitele i ostanu u katedrali, ako su bili na misiji, još ljepše, pa produže svoj boravak u katedrali na koncertu, da se malo posvete sebi, da promišljaju o tom vremenu, da se druže sa svojom obitelji, da dođu skupa svi zajedno na koncert i da nakon koncerta, naravno, odu sa još ljepšim uspomenama, da nađu jedan duhovni mir u tom jednom pomalo ludilu šopingiranja koji nas, htjeli mi ne htjeli, zakači u tom periodu. I vjerujem da će jednostavno, evo, ovaj Advent Fest se nastaviti iduću godinu opet u suradnji Turističke zajednice grada Zagreba i uprave Zagrebačke katedrale. Spomenuli ste da birate glazbu, odnosno skladatelje koji su pisali ili neutralno ili adventski. Evo, velečasni Milane, samo ćemo se kratko vratiti vama baš po tom glazbenom pitanju. Vidimo i čujemo sa svih strana u trgovačkim centrima, uz kućice na trgovima, da se sviraju božićne pjesme. Pogotovo kako krene advent, već su zvončići na sve moguće strane, radujte se narodi, dijetešce nam se rodilo i tako dalje. Molim vas, recite koja su pravila ako mi kažemo i na katoličkom radiju do badnjaka na večer božićnih pjesama nema,
To ne znači da želimo uzeti našim vjernicima radost Božića. Mnogi nas zovu 22. 23. Mi kitimo bor, odgovarali bi nam božićne pjesme. Ali kada idu božićne pjesme? Kada idu adventske? Pa smisao jest adventa iščekivanje, kako smo rekli. Dakle, radost iščekivanja i pripreme za blagdan Božića. Meni uvijek zanimljivo, već nakon blagdana svih svetih, već početkom studenoga, već počinje taj jedan i blagdanske ozračje, počinje se puštati već božićne pjesme. I onda rizik je to da ćemo doći do Božića, a već nam je dosta Božića, dakle pod navodnicima u smislu, jer toliko okruženi smo i tim i glazbom i ukrasima i svemu, i onda doćemo do Božića i onda nam Božić zapravo bude isprazan. A smisao kršćanskog adventa i ono što mi kao i duhovno isto tako kroz našu duhovnu pripremu promatramo, da kroz advenat se pripremamo duhovno, dakle iščekujući mislama, zornicama, molitvom. I onda kada dođemo do Božića, onda tu radost koju smo toliko iščekivali, susreta sa Kristom koji se rodi u Betlehemu, dakle u štalici, e tada onda ta naša radost se manifestira i pjevanjem. Tako da liturgijske norme predviđaju da se za vrijeme adventa ne izvode božićne pjesme, isto tako nisu preporučljivi niti božićni koncerti, što često onda u praksi i niti, možda koji put nije niti zaživjelo, jer u nekim župama se onda redovito organiziraju božićni koncerti uoči Božića. Ali trebalo bi razlikovati što je dakle advent, što je adventsko vrijeme, što nam predstavlja za naš duhovni život i na našem hodu vjere. I onda ako shvatimo da je to vrijeme iščekivanja i priprave, kada dođemo do blagdana Božića, onda ta radost i iščekivanje koje smo imali dolazi do izražaja kada onda i zapjevamo po prvi put božićnu pjesmu. Jer ako dođemo do Božića, već smo pjevali prije božićne pjesme, već smo već 2 mjeseca praktički u božićnom ugođaju, doći ćemo na Božić, doći ćemo možda na misu polnoćku, kitit ćemo zajedno obitelji bor, ali neće biti više radosti jer smo već tu radost iscrpili kroz sve te tjedne kad smo bili okruženi svim tim božićnim ugođajem. Zapravo trgovački lanci, turistička atrakcija, ponuda i tako dalje diktira nam da nam Božić počinje prije Božića. To je kao proslava rođendana prije rođendana i to mjesec dana, tako, barem mjesec dana. Tako. Svatko ima svoje razloge, naravno i današnji možda i konzumeristički svijet i materijalizam ne mora nužno biti dakle nešto što je loše. Ali u tom kršćanskom smislu miče se naglasak s onoga što je doista bitno. Slavimo Božić, a evo ljudi često koji su u cijelom tom božićnom okruženju ne znaju što Božić jest. Slavimo Božić, dođe blagdan Božića, ne zna se koga se točno slavi. Tako da koji puta ta površnost koja se može javiti može izazvati određene i nejasnoće i našim vjernicima, ali isto tako može i stvoriti jednu duhovnu tu prazninu, jer mi ne znamo što slavimo, a okruženi smo i pod pritiskom smo različitih, dakle tih ugođaja, pjesama, svega što nam se na neki način nameće, a Božić je nešto sasvim drugo. Uvijek ta duhovna dimenzija treba biti zastupljena i u adventu, ali i u Božiću. Kao da nam se žuri prije Božića doslovno prezentirati sve što smo pripremili za Božić i onda nastane mir. Ali zapravo je tu naša velika odgovornost u Katoličkoj crkvi, jer mi moramo biti ti koji će reći da Božić počinje na Badnjak u ponoć i traje do nedjelje krštenja Gospodinova, ne do večer prije Bogojavljenja, odnosno Tri kralja ili do Tri kralja. Pravila su jasna, nismo ih mi smislili, nego pa tako se Isus rodio. Ćemo sad mijenjati kalendarski, ali nekako smo tu malo i zatajili, pa popuštamo u ime ovoga, u ime onoga. Je, imamo mi i zornice, ali sve ostalo možda što bi trebalo nakon 24.12. Što kažete, velečasni Milane, kao liturgičar? Evo, ne znam da li ste isto primijetili, kada prođe Božić, već 26. blagdan Svetog Stjepana, i već nakon toga već sva božićna radost nekako nestaje. Ja to evo vidim i u susjetu s obiteljima, nekako ljudi već i počinju ili raditi ili idu na neki odmor ili tako nešto, i onda kad je najizvrsnije vrijeme te božićne radosti, od Božića pa sve tamo do, dakle, Nova godina, odnosno Svetkovina Marije Bogorodice pa sve tamo do Sveta Tri kralja, u to vrijeme koje je najizvrsnija vrijeme božićne radosti, radosti više nema, jer smo iscrpili kroz ovo vrijeme kada smo se trebali i pripremati i iščekivati, pripremati duhovno, dakle, i onda na kraju u ono vrijeme kad bi trebali biti neradosni, jednostavno iscrpili smo radost. Tako da to jest problem, evo uvijek trebamo pozivati da advent bude advent što jest, da uz ovu evo radost koju imamo prilike ovako i vidjeti, dakle, na ulicama i biti dio tih događaja, da jedna ta radost, nada, koje su isto tako sastavni dio adventa, a da uvijek damo jedan taj duhovni biljeg, da bude i vrijeme iščekivanja, vrijeme budnosti, dakle molitve, i na taj način onda bolje se pripremamo naše srce na život, da doista Božić nam postane ono što bi trebao biti, da postane središte Krist koji se rodio i donio tu radost, mir, svjetlosti u naš život i u svijet. Veličasni Milane, sada vas moram opet pitati kao profesora i liturgike na KBF-u, ali i svećenika u praksi, jesmo li mi vjernici malo zakazali? Naime, kada crkva nije imala slobodu, točno se znalo kada počinje Božić i kada se i koliko Božić slavi. Nije se slavio od početka prosinca, tada crkva nije bila slobodna, ali su vjernici bili autentični u proslavi Božića.
Danas evo imamo u gradu advent, u gradu koji traje recimo do 7. siječnja. U toj nekakvoj turističkoj manifestaciji nema božićnog vremena, nego imamo advent. I ljudi misle da božićno vrijeme kao zasebno ne postoji, nego je sve to advent. Što mi radimo s našim vjernicima? Pa malo jesmo zakazali, ali to je nekako i današnji način života i puno tih, evo kako je rekla i kolegica, preuzeli smo običaj isto tako i način kako se advent proslavlja u nama bliskim narodima. Tako da u tom smislu mislim da moramo ipak razmišljati i gledati da trebamo dati više taj, vratiti se ono što je autentično. Blagdan Božića za nas predstavlja nešto drugo, a sam advent, evo, ako se nametne na takav samo način slavljenja, odnosno da to bude samo društveni događaj, onda se izgubi ono što je bitno. Tako da usudim se reći da jesmo zakazali, ali s druge strane trebamo se uvijek iznova i mi boriti da vratimo advent i Božić na ono što oni doista jesu. Gospođo Ivana, kakve su šanse da se nekako malo korigira to ime, bez obzira što drugi imaju, pa mi možemo možda malo drugačije, kršćanskije, tradicionalnije razmišljati, pa stvarno ovom sadržaju koji je u gradu i koji je besprijekoran i nema nikakvih primjedbi na sadržaj, dati neko drugo ime, a ne ovo koje nas zapravo odvodi od ovog vjerničkog duha, a vjernički blagdan je podloga za ova događanja. Pa, htjela bi reći zapravo da smo mi u smislu programa, ovo što je i dio gospodin Edmund sa Advent Festom, dakle napravili jedan naglasak na kulturu ove godine i zaista smo htjeli na taj način i podići tu kvalitetu u odnosu, dakle, na ovu ponudu na ulicama i trgovima. Dakle, uz tih 8 festivala, od kojih je jedan Advent Fest, dakle imamo i Advent Classic, imamo i koncerte, dakle, u crkvi Svete Katarine, koncertni program zagrebačkih solista u Palači Dverce, zatim imamo i advent u Župi Svetog Blaža, koncerte s božićnih balkona Zagrebu i evo imamo i recimo Božić s klincima, klinci s Ribnjaka. Dakle, zaista smo htjeli staviti taj naglasak na kulturu, na taj glazbeni dio ove godine, i osim tih koncerata, naravno i u suradnji s muzejima, i recimo tu su i tradicionalni programi u koncernoj dvorani Vatroslav Lisinski, Hrvatsko narodno kazalište, zatim imamo i u Etnografskom muzeju advent uz najljepše priče časne sestre Samuele. Dakle, evo, ove godine zaista smo zahvalni što su i katedrala i crkva Svete Katarine i recimo crkva Svetog Marka, u kojoj Advent Classic Fest, prepoznali tu našu inicijativu i zaista nas to veseli, i nekako u tom smjeru smo htjeli staviti nekakav odmak od ovo klasične ponude. Ali što se tiče samog imena, kao što sam rekla, nekako je bilo po uzoru na dakle, susjede, na naše, evo, Advent u Beču recimo. Sad, da li će se mijenjati, naravno, razmislit ćemo o tome. Oprostite, kad spominjete Beč, mm-hmm, recimo, oni su sada skloni tome da umjesto adventske čarolije u Beču, mm-hmm, koriste, mm-hmm, naziv Bečki božićni, mm-hmm, san. Pa to nekako možda ima smisla, da, više. Da, isto tako, zapravo, recimo, oni idu u tom smjeru, dok, evo, recimo, imamo i u Austriji, recimo, ako pogledamo Advent Markte in Burgenland, imate, dakle, u Beču Art Advent, Amhof Advent Market, recimo u Budimpešti isto tako je Advent Feast at the Basilica, znači ispred katedrale. Da, recimo i u Briselu Winter Wonders and Christmas Market je recimo naziv. Tako da korekcije, sad da li ćemo ići u tom smjeru, svakako ćemo razmisliti. Slažem se da svakako trebamo poraditi na tom dijelu gdje ćemo se malo odmaknuti od klasične ponude, dakle, kućice, i u tom smjeru idemo. I zaista, evo, kao što sam rekla, nas veseli i da su prepoznali naši suradnici inicijativu i u crkvama da smo krenuli s tim programima, i vjerujem da ćemo nastaviti sljedeće godine u tom smjeru. Bilo bi prava šteta da postoje dva adventa, a sad ako pogledamo sadržajno, točno da postoje dva adventa. Jedan liturgijski koji traje do 24. do ponoćke i onda počinje božićno vrijeme do nedjelje krštenja gospodina
gospodinova, u gradu je sve to pod istim nazivnikom, pa možda evo, uzeli smo gradu ono božićno ime i božićni duh, samo možda da se sadržaj malo kasnije prebace, da ne završavaju 7.1. nego ove godine recimo to 13.1. kad je nedjelja krštenja gospodinova, da stvarno vjernicima ne uzmemo taj božićni duh, dok bi to trebalo biti, da se ne umorimo od Božića, kao što ste vi veličasni Milane rekli, jer je to slavlje definitivno prije. Naravno, samo da se nadovežem, dakle, da, slažem se i upravo što sam rekla s ovim nekakvim programima u smjeru kulture, htjeli smo zapravo i vratiti taj duh u zimskim mjesecima i cijelim programom Adventa u Zagrebu, taj dobri duh Zagreba koji nas prati na ulicama i trgovima, tako da, evo, raduje nas da idemo u tom smjeru. Svakako valja zahvaliti za trud koji ulažete vi i vaši djelatnici da Zagreb postane prepoznatljiva turistička destinacija u ovo vrijeme. Evo i tri nagrade baš za to puno govore i naravno sad ono hrvatsko pitanje, hoće li biti još nagrada, jeste li se ove godine kandidirali? Zapravo evo, uspjeh Adventa potvrđuju te već tri puta osvojene nagrade za na Best Christmas Europe. Market. Dakle, od strane portala European Best Destinations. Osvojili smo nagrade tri puta i nažalost ove godine se ne možemo kandidirati, moramo i drugima dati priliku, ali zaista je velika čast i zahvaljujemo svima koji su naravno prepoznali Advent u Zagrebu i evo, nažalost ne možemo se kandidirati, ali nekako vrijeme malo da i drugi dobe priliku i u svakom slučaju raduju nas te tri puta osvojene titule. Kad govorimo o prepoznatljivoj turističkoj destinaciji na razini Europe, po čemu smo dobili tu trostruku nagradu da smo bolji od Beča, kaže naš gradonačelnik, učili smo od Beča, a postali bolji od Beča. Pa, koji su to kriteriji? Mogu istaknuti tu kreativu, dakle, naših partnera, organizatora i različite kreativne ideje, gdje svaka lokacija zapravo ima nekakvu svoj kreativni koncept, ponudu i da li glazbeni program sukladno tome, ali i evo, naravno partnerstvo sa organizatorima, našim suradnicima i prije svega ta nekakva i sinergija s gradom i s organizatorima. I svakako bih napomenula i gradske službe koje su nam zaista tu niz godina na pomoć i koji su pridonijeli da Advent izgleda ovako kao što je danas i da bude ljepši, uredniji, sigurno su dali svoj doprinos brojni gradski službenici, a svakako i naši sugrađani koji su, ja mislim, najbolji promotori Adventa u Zagrebu i koji jednostavno stvaraju tu klimu dobrodošlice za naše goste i taj poseban ugođaj, taj dobri duh Zagreba, kao što sam rekla. Hvala vam lijepa. Za vjernike ostaje priprema za Advent zornicama. Evo, danas smo krenuli sa prvim zornicama. Ako nikako ne možete fizički biti u svojim crkvama, onda možete od 6 sati pratiti radijski prijenos iz Remeta u našemu programu, dragi naši slušatelji. Niz je duhovnih ponuda u našim gradovima i župama. Kad govorimo o primjeru grada Zagreba, imamo Advent na ulicama i trgovima. Međutim, evo, konkretno u katedrali, osim Advent festa o kojemu smo govorili, tu je Uzmi se zornice svakoga dana u 15 sati sat Božjega milosrđa od 3. do 23. prosinca i to je način da nekako zakoračimo bliže do Božića gledajući u svoju nutrinu zazivajući Božje milosrđe. I dalje ostaje u Palmotićevoj misa u podne, ako vam to odgovara u vrijeme pauze možete i ondje. Ne zaboravimo taj vjernički pristup. Velečasni Milane, za kraj ove naše emisije, a što ćemo sa zvončićima, sa djedom Mrazom, djedom Božićnjakom, vilama, ovima, onima? Vidimo to sve po gradu, vidimo na različitim motivima. A Isusa, zapravo glavnog slavljenika, pa nigdje. Osim u crkvi zatvoren, kad dođe vrijeme. Ne možemo naravno ukloniti te motive, oni su dio sastavni, evo i danas i u našem hrvatskom društvu isto tako proslave Božića i svega toga zajedno. Ali mi kao kršćani uvijek moramo znati razlikovati da te elemente ne uzimamo, da nam nije naravno djed Božićnjak prvenstvo i smisao Božića. Evo tu je Sveti Nikola, ovih dana će isto tako biti, već oko darivanja već možemo, dakle, već i djecu isto tako učiti koji je smisao darivanja, zašto Svetog Nikolu i tako. Dakle, ti elementi ostaju i ostaće i ne trebamo se boriti protiv njih, ali trebamo se boriti da
znamo staviti naglasak na ono što je doista važno. Dakle, na Isusa mi se trebamo boriti i znati predstaviti ono što je Božje. Dakle, to je nama izazov i poziv. Ovi su elementi koji nam dolaze izvana i koji mi preuzimamo, ne možemo nema se možda u konačnici smisla niti boriti protiv njih, ali trebamo uvijek znati i objasniti da to nije smisao Božića, nekada da svi ti elementi, ako nam mogu pomoći u toj nekoj radosti Božića i pripremi, ali nisu ono što je važno. Dakle, važan je Božić i ono što doista se događa u Betlehemu. Mi slavimo rođendan stvarne osobe, povijesne osobe Isusa iz Nazareta koji je rođen u Betlehemu. Sva događanja na svjetskoj razini, od trgovine, od popularnosti, od blještavila, ignoriraju zapravo siromaštvo i skrovitost u kojem je Isus, povijesna osoba, rođen. Djed Mraz, djed Božićnjak je izmišljeni lik i to nema uopće govora. Nitko ne može reći datum, adresu, roditelje i tako dalje za Isusa Krista. Ne samo da postoje kršćanski izvori, nego postoje židovski, postoje nereligijski, povijesni dokazi da je osoba postojala i to je ono što mi slavimo. Svi ostali izmišljeni likovi, da se stvori nekakva bajka, zapravo samo žele možda sakriti onu skromnost i skrovitost u kojoj je Isus rođen i dodati tome neko blještavilo koje nije bit Božića. Bit Božića je nešto drugo. Tako, evo, Bog koji ulazi u povijest, Bog koji nam pokazuje svojom jednostavnošću, poniznošću kako mi trebamo živjeti, to je stav kojeg mi kao kršćani trebamo i preuzeti. Dakle, ta radost, nada, koja je glavna odlika adventskog vremena, iščekivanje, molitva, ako to postaje i stil našega života, ne samo ovih nekoliko tjedana i proslave blagdana Božića, onda je doista Kristo dolazak u svijet ima smisla i to kraljestvo o kojem smo govorili danas doista će početi onda djelovati i živjeti kroz nas, preko nas, dok iščekujemo da doista punini dođe. Iako izgleda da imamo dva adventa, neka ovaj duh koji ste poželjeli veličasni Milane bude u svima nama. Blagoslovljeno ovo adventsko vrijeme želim vama, dragi gosti. Hvala vam što ste bili u argumentima Hrvatskog katoličkog radija. Hvala vama na pozornosti. A vama, poštovani slušatelji, hvala na pozornosti. Do iduće emisije, do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.